besplatne ture za sve osnovce je projekat kojim smo mi htjeli da vratimo nešto u zajednici u kojoj radimo. A koncept free ture postoji već dugi niz godina i onda smo se dosjetili da bi ove zime mogli to iskoristiti za zimski raspust. I onda smo napravili taj mali projekat u nadi da će nam se ljudi javiti i da doprinesemo našem gradu kojim radimo, koji volimo, i da onda popričamo malo sa mališanima i potaknemo ih da i oni istražuju više o Sarajevu, jer ipak je to naš grad. A besplatne ture se organizuju četvrtkom, svakog četvrtka 15 do 12 ispred agencije Insider. Evo, ko se učestvuje u organizaciji ovih tura? Ko se pomaga? A u organizaciji ovih tura učestvuje Insider kao turistička agencija. A mi pružamo usluge turističkog vođenja, a u sklopu ture smo u saradnji sa Muzeom grada Sarajeva, u ovom slučaju sa odjeljkom Muzeja grada Sarajeva, tačno Brusa Bezistan, tako da će mališani na pauzi moći ući u Brusa Bezistan besplatno, gdje onda imamo pauzu za čaj i onda ćemo se još bolje upoznati sa historijom grada. Evo, koje to sve turističke destinacije ćete zapravo danas voditi mališane? Danas turističke destinacije su najbolje na svijetu. Šalim se. U biti prikazujemo, idemo od Latinske Čuprije, a onda se krećemo ka Vješci desnom obalom Miljacke i onda se ponovo vraćamo u stari dio grada, odnosno baš Čaršiju, gdje onda obilazimo znamenitosti iz osmanskog perioda uz muzej, zatim onda obilazimo Bogomolje, sve četiri konfesije, i onda tur završavamo na Trgu oslobođenja kod Saborne pravoslavne crkve, i to trebalo trajati negdje oko 2 sata. Evo, koje sve osnovne škole učestvuju u ovom projektu? Učestvuju sve. U biti imamo pojedinačno javljanje roditelja koji su iskazali interes i onda su htjeli da pošalju svoju djecu ili dođu sa njima. Imali smo ju pitati pa može li naša Nana Sevda sa ovo troje da dođe na turu, nikakav problem. A broj djece je ograničen s obzirom na vodiče, jer imamo 2 vodiča po turi jer brinemo o sigurnosti, a broj roditelja je u biti neograničen i uže familije. Evo, koliko će danas djece biti na ovoj turi? Danas imamo u najavi Kids Corner sa Dobrinje, oni su se najavili sa 15 djece i 2 vaspitačice, ili učiteljice ili nastavnice, ne znam kako se to zove sad u produženom boravku. I imamo još jednu najavu, trebala nam doći jedna mama sa 4 djece. Pa to negdje bilo oko 20 mališana uz pratnju jednu bar 5 odraslih. Ovaj projekat turističke agencije Insider je više nego fantastičan. Vidjeli ste danas da su djeca zaista s velikom pažnjom slušali sve što im je rečeno bilo. I ja se nadam da će u budući svaki četvrtak u Zeleni Beretki 30 biti puno djece iz sarajevskih škola da iskoriste u fantastičnu priliku da nauče nešto novo. Šetnja uključuje obilazak 4 velike Bogomolje, a kako bi djeci bilo što zanimljivije, vodiči su im pričali o historiji, legendama, ličnostima i kulturi. Priča o početku Prvog svjetskog rata i mjestu sarajevskog atentata na austrougarskog prijestolonasljednika Franca Ferdinanda, predanja o nastanku Sarajeva i njegovom razvoju tokom 15. i 16. stoljeća, nastanku baščaršije i starih zanata, priču o vjerskom suživotu i toleranciji te sarajevskim Jevrejima. Ova gore žuta tvrđava, isto austrougarska. A znate kako se rijeka zove? Miljacka. Bravo. Dobri ste. A znate kako se zove most? Otvrđa Čuprija. Kako? Nije malo, jes Čuprija, ali? Na Drini Čuprija. Latinska. Latinska Čuprija. Latinska. Na Drini je na Drini. A ovo je Miljacka. A najmlađi su sa nama podijelili impresije kako im je bilo u ovoj šetnji. Ja se zovem Ajla Bulbul, 2. i 4. sam, idem u školu Skender Kulić. Evo, možeš li nam ti reći šta si danas vidjela na ovoj turističkoj turi? Danas sam vidjela, mi ići ćemo u Begovu džamiju i vidjela sam Carevu džamiju, Carev most. A šta si to sve naučila danas? Danas sam naučila da baščaršija nije cijela, nego da samo ono u sredini baščaršija. Jel ti se inače sviđaju ovako ove ture? Da. Hoćeš li ti nekoga voditi da mu pokažeš ovo što si danas naučila? Da. Koga? Mamu. Samo mamu? Da. A neke drugarice? Da. Ja sam Mija Karačić, ja sam 5. razred, idem u osnovnu školu Skender Kolenović. Ja, možda vam ti reći, šta si ti te danas novo naučila na ovoj turističkoj turi? Pa, naučila sam svašta, mogu nabrojati. Naučila sam puno
o mostovima, kako su izgrađeni. Naučila sam šta je prije bilo, prije nego što je bio onaj park tamo. I to. Šta je to bilo? Prije tu su se borili konji, predavali su se konji, koze, krave i tako. A šta ti je bilo najinteresantnije na ovoj turističkoj turi? Najinteresantnije mi je bio ovaj muzej. Zato što ima jako puno stvari koje su stare i baš zanima. Hoćeš li ti ići sa svojim roditeljima ili sa svojim drugaricama da posjetite ova ista mjesta na kojima su vas vodili ovi turistički vodiči? Pa volila bi to, to bi volila i da. Evo, s kim bi ti išla da posjetiš? Sa tatom, mamom, nanom i tetkom i sa rađacima. Hoćeš li im ispričati sve ovo što si danas naučila? Pa da. Bi li ti voljela da budeš sutra turistički vodič? Da. To bi bilo baš zanimljivo jer opet bi se podsjetila, ako bi išla na sva ova mjesta, podsjetila bi se svega ovoga. Dina mogla da razred sam drugi jedan, idem u školu Skandar Kulenović. Dino, možeš li nam reći šta se to tebi danas najviše svidjelo kada si išao po ovim turističkim destinacijama? Pa danas mi se svidjelo kad smo pili čaj i u ovaj muzej ušli. A šta si danas novo naučio? Nisam znao da ovdje ima muzej dole, pa sam danas saznao. Da li ti se inače sviđa ovaj posao turističkog vodiča? Da. Da li bi ti nekad želio biti turistički vodič? Da. Hoćeš li ti zapravo ići sa nekim svojim prijateljima, roditeljima i pokazati im sve ovo što si danas naučio? Pitaću im pa će vidjeti. Zovem se Talha Ridović, razred sam drugi tri, idem u školu Skedan Kurinović. Možeš li nam ti reći kako je tebi danas bilo? Super nam je bilo, kako se super mi je bilo i čaj je dobar. Da li bi ti volio da budeš turistički vodič? Volio bi. Poštovanje, ja sam Emir Halilović, idem u školu internacionalnu na Eliđi, Bosna Sema. Ja sam četvrti razred, četvrti B. Možeš li nam reći, evo, što se tebi danas najviše svidjelo na ovoj turi? Kad sam ušao u ovaj muzej i pogledao tamo džamiju, ono, sve unutra bilo kao u pravoj džamiji. I stvarno sam oduševljen. Šta si danas novo naučio? Naučio sam da ne trebamo se nikakvoj vjeri rugati, pošto sve vjere su u redu. Danas sam naučio da u baš čarši, da je tu čaršija i baš čaršija. U jednom dijelu trga je baš čaršija, a u drugom sve okolo je čaršija. Hoćeš li ti ove znamenitosti posjetiti sa roditeljima, prijateljima? Možda, pošto vrlo mi je bilo drago da su me roditelji pisali. Pa. Hoćeš li im ti govoriti o ovome što si danas naučio? Da. Pošto iću na Bjelašnicu, tamo ću prespati pa ću im sve ispričati. A kako su nam kazali, u ovoj agenciji, ako bude zainteresiranih, ovakve ture organizirat će se svaki vikend i nakon mjeseca januara. Najave se vrše putem telefona ili e-maila. E-mail info@sarajevoinsider.com, a telefon je 033-534-353, a onda organizujemo tako isto svake subote. S obzirom da neki roditelji ne mogu četvrtkom, s obzirom da su im djeca su više mala ili nemaju neko da ide sa njima, onda smo organizovali vrijeme vikenda, onda da se možemo svi zajedno družiti.